Županijski puls. Njih 46 imat će priliku do sad usvojena znanja i vještine testirati izvan školskih klupa. To su učenici 3. i 4. razreda Brodske tehničke škole koji se obrazuju za tehničare mehatronike, elektrotehnike i arhitektonske tehničare. U okviru Erasmus Plus programa pod nazivom E-Net putuju u Španjolsku na stručnu praksu. A kakvi ih to izazovi očekuju ondje, rekla je ravnateljica Mirjana Onukjević. Gdje će upoznati nove tehnologije, gdje će imati prilike raditi na solarnim panelima ili pametnim kućama, odnosno gdje će imati mogućnosti projektirati u arhitektonskim birovima, gdje će moći dizajnirati 3D, odnosno igrice, vrlo značajno područje gospodarstva u cijelom svijetu danas. Znači, mogućnosti razvijanja novih kompetencija unutar postojećih zvanja, odnosno svojih zanimanja koje mi u tehničkoj školi imamo. Uz stručna iskustva učenici će u Španjolskoj steći jezične i komunikacijske kompetencije, no prije svega dobit će i prvo radno iskustvo. To je još jedna prilika našim učenicima da nauče zapravo i provjere što oni znaju do sada i jedno novo iskustvo kako se to radi vani, a to novo iskustvo i znanje će svojim povratkom ponovno diseminirati na svoje vršnjake i u školi kao i za javnost, što su naučili evo na stručnoj praksi u Sevilji 2 tjedna. Inače, prošle godine učenici bili su na stručnoj praksi u Irskoj, prije nekoliko godina u Njemačkoj, a tehnička škola Slavonski Brod učenike vodi na brojne sajmove i kraće programe mobilnosti. Županijski puls.